Riječ je o Dinaru, mi smo li originalne i autentične filipinske narodne sredstva. Znači priku biti i sačuvati autoktone filipinske umjetničke oblike izmeđene glazbi, književnosti, plesu, umjetnosti, obrtu i tekstilu, te prilagođava ove filipinske umjetničke forme za scensku prezentaciju. Sudjelovali su na mnogim drugim svjetskim folklornim festivalima, a po prvi put dolaze i u Hrvatsku. Tekste koje se pleše u oči priprema za sadnju sljedećih usjeva. Riječ podat označava bambusov štap koji se koristi za kopanje ruka pri sadnji se. Thank you.
Thank you.